Bitka na grobničkom polju Spuštajući se od Zagreba prema moru, paleći i haračeći svuda kuda su prolazili, sustigoše Tatari kralja Belu na grobničkom polju. Zaplašena kraljeva mađarska pratnja predala se neprijatelju, a kralja Belu Tatari staviše pod stražu u šator, kraj samog Batukana, vođe njihovih četa. Postojala je tu i crkva Svete Trojice, koju su Tatari obeščastili, uvevši u nju svoje konje. Vijest o kraljevom zarobljavanju brzo se proširila cijelim krajem. Kralja je trebalo osloboditi. Ali tko će izvesti to hrabro dijelo kada je Tatara puno, a hrvata pod oružjem malo. Tada se odluče taj hrabri poduhvat izvesti tri junačka brata, Kres, kupiša i rak uz pomoć svojih 38 rođaka. Iznenada su napali tatare i hrabro svojim mačevima krčili put kroz tatarske čete u pravcu šatora gdje je bio zarobljeni bela. I kada su već bili na izmaku snage, ali na domaku cilja, pomaže im Božja ruka. Na crkvi Svete Trojice započe zvoniti zvono samo od sebe, a zatim s neba počeše padati strijele na tatare, a nakon strijela spusti se kiša kamenja. Tatari se u strahu razbježaše, a tri hrabra brata Kres, Kupiša i Rak oslobodiše svoga kralja. Da bi narodna legenda istakla junaštvo, ponekad i mijenja povijesne činjenice. Zna se da Tatari nisu uhvatili kralja Belu, iako su mu stalno bili za petama. Došavši u Hrvatsko primorje, Bela je pobjegao lađom na otok Krk, ali prema jednoj legendi on je bio uhvaćen i zatočen kod Tatara, koji su se utaborili na grobničkom polju. Ovdje je došlo do odlučne bitke u kojoj su Hrvati potukli Hamatice Tatare, o čemu pjeva pjesnik Petar Preradović u svojoj pjesmi o grobniku, kada kaže Ovdje divlje čete smrvi, rot naš čil i zdrav Hrvatskom se ovdje krvi spasi Zapad Saf. Mnogi povjesničari smatraju da se ta odlučujuća bitka nije dogodila na Grobniku, već u ravnim kotarima. Međutim, neka istraživanja na Grobničkom polju prilikom gradnji zrakoplovne luke i nekih drugih objekata otkrila su ostatke srednjovjekovnih kostura i oružja ali ozbiljnija istraživanja nisu obavljena. Na grobničkom polju postojao je nekada srednjovjekovni grad, pa se ti nalazi dovode i u vezu s njime. Kako bilo da bilo, na grobničkom polju obilježenja je 1992. godine 750. obljetnica bitke.